mam nový video. Včera bylo stres. Já tam ještě dostal posle stresa. Vidíte. Ove slaje su koronavirus kogne ovog čovjeka napadaj, ima masku. Ova je srca čuva čovjeka, ovo gore je bog srca i njega čuva ovo srce. I ovu zemu moram čuvati, ima i sunce, i cijelo žuto sunce. Tako izgleda stres, pa moram ga čuvati. Kad bio stres, imam se ovako mrdala i s glavom. Ja sam se bojala i idem sad pjevati pesmu. Leptirić, lijep kao svjetić, leptirić, šaren kao djetović. Bak! I danas imamo novi video, spasimo svijet, prijatelju. Moramo spasiti svijet, zemlja nas upozorava. Potresi, vulkani, erupcije, tsunami, nema što se ne događa. Moramo spasiti svijet, jedinu zemlju imamo, jednu majku zemlju imamo. Ovo nam je upozorenje, to jest molba. Zemlja nas moli da ju spasimo. Stoga spasimo ju. Spasimo ju jer samo jednu imamo i jako je volimo. Vidite kako je lijepo biti mama i kako je lijepo kad su djeca stalno s vama, uopće vam nisu na glavi, ali su uvijek tu negdje. To je prefora. Sigurna sam da me sve mame apsolutno potpuno razumiju. No dobro, zabavljamo se, veselo je, uvijek neke veselo. A pjesma kaže... Spasimo svijet ti i ja. Spasimo svijet, prijatelju, danas klima baš ne štima. Spasimo dok još nas ima, pitke vode sve je manje, a ljudi se više, čovjek uništa, šume kisele su kiše. U moru ribe sve je manje, plastike sve više, tvornice prljaju zrak, sve se teže diše. Profitom trka, burgeri poplave požari, glad žeć fuka. Spasimo svijet ti i ja, spasimo svijet prijatelju, danas klima baš neštima, spasimo dok još nas ima. Spasimo svijet ti i ja, spasimo svijet prijatelju, danas klima baš ne štima, spasimo dok još nas ima. Ovu pjesmu sigurno već znate, no ako ne znate, danas ju naučite s nama. A pjesma kaže, spasimo svijet ti i ja, spasimo svijet prijatelju. Danas klima baš ne štima, spasimo dok još nas ima. Tada! Ovo je jedna zgrada koja se trese pa ide ovako. A ovo tu je od potresa nastala rupa, a ova je bolestan od koronavirusa, a ova ima problem zbog potresa, a ovo su koronavirusi. I tako vam je sad u Zagrebu i na crtežu i na Laurinom crtežu. Pozdravljam svoj prvi B razred i učiteljicu Kristinu i učiteljicu Andreju. Jedno čekam da se ponovno svi vidimo u školi. Laura, vs. Toni, pogled u zrak. I tako kad mislite da je vrlo jednostavno snimiti neki video i da je to baš samo ovako, evo, danas ste vidjeli otprilike kako to na našem setu izgleda, onako izazovno. No ništa se ne brinite, ja ću i dalje ustrajati u ovome, pjevati i plesati svaki dan. Mi vas puno volimo, a mi smo Lana. Ja sam Toni ili Marko Antonio. Laura. I družite se s nama svaki dan. Puse vam šaljemo. Pozdrav ekipa. Nadam se da se držite ovih dana, da ste dobro. Možemo mi to, ja stalno govorim.
No, ajmo se malo vratiti na onaj dan s potresom. Silne poruke sam dobila taj dan, ne sad samo od prijatelja iz Hrvatske, nego od prijatelja iz inozemstva, iz cijelog svijeta. Hvala vam svima što brinete, što mislite na nas. Točno je da je u nedjelju jutro bio jak potres u Zagrebu, 6:24 minute. To je toliko treslo, bubnjalo, tutnjalo. Moram priznati da nikad nešto tako nisam doživjela. Taj strah, te emocije, to proživjeti, evo moram reći, ne želim apsolutno nikada nikome. Ono što je bilo najstrašnije u toj cijeloj priči, Zagreb je istrčao na ulice u panici, baš u vrijeme pandemije, u vrijeme koronavirusa. Meni je najstrašniji osjećaj bio vidjeti sve te ljude opet na okupu nakon što stožer konstantno govori ostanimo doma, nemojte biti zajedno, razmaknite se, držite metar, dva razmaka. I onda nam se dogodi taj potres u kojem ujutro kad se budite u 6 sati, to jest kad vas nešto budi, ne znate, uopće niste sigurni što se događa, gledate gdje vam je vaše dijete, no mi to možemo. Možemo ostati snažni, pozitivni, uvijek smo bili i uvijek ćemo biti. Zagreb u srcu, Hrvatska u srcu, mi se ne damo, mi se ne predajemo. Zagrepčanke i dečki i dalje pjevaju i plešu s vama, pozitivno ćemo do samog kraja, dok sve ne prođe, a onda kad se vidimo, kad se izgrlimo i izljubimo, nitko neće biti tako sretan, jak i snažan poput nas. Ja vas strašno, strašno, strašno sve volim. Jako mi nedostajete i jedva čekam da vas vidim. A do tad ja pjevam i plešem svaki dan s vama.